Sveti Alfons Maria de Liguori. Danas se spominjemo crkvenog naučitelja i utemeljitelja reda Presvetog Otkupitelja, Redemptorista. Zaštitnik je svih ispovjednika i moralnih teologa. Rođen je u plemičkoj obitelji u Napolju 1696. godine. Bio je vrlo nadareni dječak, ljubitelj glazbe, pjesništva i slikarstva. Iako je započeo sjajnu odvjetničku karijeru, kad je obrana jednog okrivljenika otkrila laži, one su ga potpuno udaljile od sudske vjerodostojnosti. Odbacio je svoju odvjetničku odoru i odlučio postati svećenikom, a posebno se posvetio siromasima. Zajedno s prijateljima laicima osnovao je red Presvetog Otkupitelja. Pravilo reda odobrio je 1749. godine Papa Benedikt XIV., dok su njegovi redovnici nazvani redemptoristima. Sveti Alfons se i dalje posvećivao znanosti, posebno moralnoj teologiji. Napisao je brojne pastoralne priručnike, katekizme i knjige, a među njima i glasovite Marijine slave. Godine 1762. postavljen je za biskupa biskupije Sant Agata dei Goti u Kampaniji i u tom mjestu živio 12 godina, sve dok se bolestan i gotovo slijep nije povukao u kuću svoje subraće u Paganiju. Ondje je živio povučeno i u intenzivnoj molitvi do svoje 91. godine. Preminuo je 1. kolovoza 1787. Svetim ga je proglasio Papa Grgur XVI, a crkvenim naučiteljem Papa Pio IX 1871. godine.